Večeras u dnevniku donosimo. Ministrica Marija Vučković obišla radove u upravi Šuma Karlovac. Pripreme za Noć tvrđava, festival koji oživljava dvorce i tvrđave diljem Hrvatske. U svibnju se u Karlovcu održavaju prvi dani obrtništva. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Uprava Šuma, podružnica Karlovac, uskoro bi trebala dobiti novu zgradu radne jedinice Transport i mehanizacija Karlovac na Baniji. Riječ je o suvremenoj servisnoj radionici koja je neophodna za održavanje šumske mehanizacije i jačanje kapaciteta u budućnosti. Investicija je vrijedna 1,9 milijuna eura, a radove je obišla i ministrica poljoprivrede Marija Vučković u društvu državnog tajnika Tugomira Majdaka, županice Karlovačke županije Martine Furdek-Hajdin i gradonačelnika Damira Mandića. Karlovačka podružnica jedna je od 16 podružnica unutar Hrvatskih šuma koja gospodari sa 94 hektara državnih šuma, 14 šumarija te dvije radne jedinice. Izgradnja nove poslovne zgrade neophodna je jer je sadašnja radionica u jako lošem stanju. Opseg djelatnosti radne jedinice je servis i održavanje kompletne šumske mehanizacije, strojeva, uređaja, alata, skladištenje neophodnog goriva, maziva i akumulatora. Imaćemo na jednom mjestu, upravo ovdje, mi to zovemo da je dobra renta položaja, blizu smo i slavonskog dijela, blizu smo ličkog dijela, blizu smo gorsko-kotarskog dijela, naravno primarno naš ovdje karlovački dio koji se veže od granica Slovenije pa sve do Bosne. Znači, na tom autentičnom prostoru radit ćemo i realizirati kompletne servise, sve što je vezano u šumsku mehanizaciju, svu tu djelatnost pokrivat ćemo upravo na ovom mjestu ovdje. Naravno, kada zadovoljimo sve potrebe unutar uprave šuma podružnice Karlovac, odnosno kompletnih hrvatskih šuma vezano za taj servisni dio šumske mehanizacije, mi ćemo se otvoriti prema javnosti, to nam je i dugoročni plan, tako da i građani grada Karlovca će u određenom trenutku moći odraditi servis na svojim strojevima, bilo poljoprivrednim, bilo šumarskim, upravo ovdje kod nas. Gradonačelnik Karlovca Damir Mandić istaknuo je da svako ulaganje koje ide prema razvoju predstavlja dobrobit za grad i da je uvjeren da će ovaj objekt biti razvojni korak naprijed za poslovanje uprave šuma. Karlovac je zeleni grad, mi smo grad u parku, imamo i neke svoje šume i zbog toga smo zeleni, to je ono što na neki način nas direktno veže, a osim toga vidim da će ovaj objekt na nekoj jednoj estetskoj razini dignuti i gradsku četvrt Banija, ali i sam grad Karlovac. Županica Martina Furdek-Hajdin smatra kako je ovaj projekt pokazatelj suradnje lokalne razine, ali i nacionalnih institucija, te iskoristila priliku zahvaliti se ministarstvu na suradnji i na drugim strateškim projektima. Naglasila bih ovdje vezano za našu županiju, to je razminiranje za koje se očekujem da će iduće godine biti gotovo i upravo je vezano za površine pod šumom gdje smo zajedno partneri i učinit ćemo našu županiju slobodnom od mina. Suradnju Ministarstva poljoprivrede puno je tema, ali da nije bilo zajedničke suradnje i zajedništva u ovom projektu i uključivosti, evo, ne bi danas svjedočili ovim zemljanim radovima koji su već započeti. Svim sudionicima u gradnji, evo, ja zaista želim da to bude ovako kako se planirali i u okviru sredstava i u okviru rokova. U ovoj županiji imamo iz programa ruralnog razvoja dano potpora u vrijednosti 112 milijuna eura, pri čemu je do današnjeg dana isplaćeno više od 94 milijuna eura i to pored najvažnijeg segmenta našeg zajedničkog rada, a to je pružanje odgovarajuće podrške poljoprivrednicima. Izjavila je ovom prilikom ministrica Vučković. Isto tako spomenut ću da na temelju svih tih vrijednih suradnji, inicijativa, pripremljene dokumentacije, rješavanja otvorenih pitanja, ovdje rekonstruirano ili izgrađeno iz programa ruralnog razvoja 9 dječjih vrtića, 12 nerazvrstanih cesta koje mahu vode i do poljoprivrednih površina, 5 vatrogasnih domova koje služe očuvanju prije svega i naših šumskih resursa i ljudskih života, te 3 društvena ili kulturna centra koje su mjesto okupljanja zajednica u Karlovačkoj županiji.
Podsjetimo na kraju, nova zgrada radne jedinice na Baniji trebala bi biti završena do ljeta iduće godine. Naravno, ako sve bude bilo po planu i programu. Započinju pripreme za Noć tvrđava. Ovaj festival održava se već drugu godinu za redom, a oživljava dvorce i tvrđave diljem Hrvatske. Već drugu godinu u sklopu projekta Fortitude grad organizira Noć tvrđava na starom gradu Dubovcu. Manifestacija će se održati u petak, 5. svibnja. Upravo i ovi prostori obnovljeni su iz projekta Fortitude. Projekta u okviru kojeg je osmišljena i manifestacija Noć tvrđava. Sam projekt započeo je 2020. godine, završen je sredinom prošle godine, a sufinanciran je iz programa Interreg IPA, prekogranična suradnja Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Noć tvrđava je jedan od rezultata tog projekta i zamišljena je kao manifestacija koja bi se trebala redovito održavati svake godine, a prošle godine je već prvi put održana na više od 45 tvrđava diljem Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Austrije, Crne Gore i još nekih drugih europskih zemalja. Pročelnica Upravnog odjela za gospodarstvo, poljoprivredu i turizam Daniela Peris predstavila je bogati program koji nas očekuje. Program započinje vođenom tematskom turom od utvrde do utvrde, koju će voditi Udruga turističkih vodiča Bastion. Na Dubovcu će posjetitelje dočekati prigodno osvjetljenje utvrde i od 18 sati pa nadalje će posjetitelji moći besplatno razgledati Branić kulu i Vidikovac. Također moći će vidjeti viteške oklope i kostimirane srednjovjekovne stanovnike starog grada Dubovca. Tu je i izložba pod nazivom 1903. u Hrvatskoj. Na starom gradu Dubovcu za najmlađe očekujemo i organiziramo dvije edukativne dječje radionice i pričaonice. Dakle, u 18.30 sati imamo radionicu Kulturni Dubovac grad, koje provodi društvo Naša djeca u Karlovcu, a u sklopu koje će djeci moći izrađivati i srednjovjekovne štitove, krune, nakit i slične predmete i vjerujem da će to biti njima jako interesantno. U 19.30 počinje pričaonica i kreativna radionica pod nazivom Prehlađeni zmaj gradske knjižnice Ivan Goran Kovačić, a u okviru koje će djeca poslušati i priču Brune Kumana Prehlađeni zmaj. A nakon toga slijedi i radionica izrada zmajeva. Nakon toga u 19.20 i 22 sata bit će izvedba Ana Katarina koju izvodi glumica Ana Vilenica. Zahvaljujem se na prilici da izvedem ovaj svoj sadržaj baš na Noći utvrde, baš ovdje, tvrđava baš ovdje u Karlovcu. Naime, ono što ću ja prikazati je dio projekta na kojem radim, a koji se bavi životom Ane Katarine Zrinski-Frankopan. Ono kako ja volim reći, ono što ću ja biti 5.5. je da neki način živući muzejski eksponat, zato što ću kroz naracije i kroz izvedbena sredstva prikazati jedan dio njenog života prema zapisima koje sam našla. Posebno mi je drago da će se to odviti ovdje u Karlovcu zbog toga što je Karlovac grad njenog vjenčanja, a evo ako niste to znali, zato što ove godine zapravo se na neki način obilježava 350 godina od njene nesretne smrti, pa zato i tragične smrti, pa zato za mene evo i ovaj prostor i ova mogućnost je jako velika i ja sam zbog toga jako zahvalna. Posjetitelje očekuje i koncert glazbene škole Karlovac. Kao i uvijek, naši nastavnici koji su akademski glazbenici su pripremili prigodan koncert za ovu manifestaciju, a on se zapravo je dio toga da želimo pokazati na koji način je glazba u to doba kad je građena ova utvrda i kad je građen grad Karlovac, kako je tada izgledala glazba. Znači, to će biti potpuno nešto drugačije nego što se možda navikli od nas čuti. Dakle, izvodit ćemo Ars Novu preko renesanse do ranog baroka. Isto tako će se glazba događati u, kako sam čula, dolje u atriju, pa ćemo donijeti naše čembalo, originalno čembalo koje je bilo prethodnica klavira i naše bubnjeve barokne koje zapravo su unikatne u cijeloj Hrvatskoj i mi na njima jako dobro zarađujemo ili posuđujemo renomiranim orkestrima koji oni nemaju takve instrumente. Tako da će građani, svi posjetitelji imati priliku čuti i vidjeti, doživjeti dakle originalnu glazbu koja se svirala u doba kada je nastao stari grad Dubovac. Prošlogodišnja Noć tvrđava bila je zanimljiva manifestacija s izuzetnom posjećenošću. Ne sumnjamo da će tako biti i ove godine.
Dimitrije Birač održao je tiskovnu konferenciju povodom ovrhe stana branitelja i policajca u mirovini Dubravka Gregurića. Upozorio je na birokratiziranost struktura i socijalnu neosjetljivost gradskih vlasti za probleme građana. Priču donosi Nina Groz. Dimitrije Birač danas je na lokaciji Mirka Bogovića 2 upozorio na moguću deložaciju s obzirom na doneseno rješenje o ovrsi stana branitelja i policajca u mirovini Dubravka Grgurića. Prema sudskoj odluci, gospodin Grgurić u petak 21. travnja mora iseliti iz derutnog prostora u kojem živi gotovo 70 godina. Dimitrije Birač želi upozoriti na neprihvatljiv odnos gradskih vlasti prema Dubravku Grgoriću. Ono što je presudno, ono što se je jedan odnos koji se želi prikriti ovdje, koji se želi zapravo kamuflirati, a to je odnos grada prema ovom čovjeku. Kad sam razgovarao sa gospodinom Dubravkom i kad mi je ispričao što je sve razgovarao sa gradom, na koji način se stvar odvijala, ostao sam jednostavno rečeno šokiran. Šokiran odnosom grada prema tom čovjeku. On je tražio da ga primi gradonačelnik. Gradonačelniku iz samo njemu poznatih razloga on ga nije primio. Na kraju su ga pozvali iz grada. Međutim, njegov slučaj su tretirali čisto, reći ću birokratski, čisto činovnički. Sporno je što Dubravko Grgurić formalno nije socijalni slučaj, s obzirom na to da prima mirovinu i živi s bratom koji je zaposlen, pa tako prelaze imovinski cenzus za dobivanje gradskog stana. A ovo je upravo slučaj koji nimalo nije birokratski, koji nimalo nije hladnokrvan, jer se radi o ljudskoj sudbini, jer se radi o teškoj nepravdi. Nakon toga su ga iz grada opet zvali, iako je on spomenuo da je njegova želja da nađe drugi stan, da vidi sa gradom da mu grad da u najam, ili da vidi od ministarstva da se i tu neko pitanje riješi. Ministarstvo mu je ponudilo jedan dio olakšica za dizanje kredita, onda su oni tražili odgodu od 8 mjeseci, pa je na tome stalo, a naravno sud je to odbio. Ali ovdje je bit stvari, da grad očito nije u stanju, ja se nadam da sam u krivu, nije u stanju riješiti situaciju gdje čovjek ne traži da mu se da, nego da mu se riješi stambeno pitanje u koje je on spreman i dati svoj dio. Evo, mi živimo, ja i brat već tu živimo, evo, ja 68 godina, brat 48 godina u toj kući, u tu stanu i dobili smo da moramo se iseliti iz tog stana. Ja mislim da je to žalosno, probao sam cijelo vrijeme rata i bio sam i u policiji i zaslužio sam mirovinu tu policijsku i na sve načine sam i prije sam tražio stan, nisam mogao dobiti. Svi su me odbijali. Ja mislim, ne znam, da li je to žalosno ili nije, ne znam, svako možemo neko gleda. A budete vidjeli u kojim uvjetima ja i on živimo. A kad smo bili sad na natječaju, reče nam je da smo preko limita. Da imamo kao penziju, ja imam više, a on kao plaću i to. I onda smo došli ispod crte. Sad, dobro, a evo, moje i njegovo ime, mi ne tražimo ničiju milost. Mi ćemo plaćati. Ako se dodijeli stan, koliko ide, ide. Nije me nama ono. Ali žalosno, ne znam sada, kaj bi mu rekao, teško je u tom vremenu raditi i živjeti. Nemaš nikakvih uvjeta za stanovanje, propada ta kuća, nemaš higijenskih čvora, nemaš ništa, imaš ono, ko zadnji građani ove države, grada. Stan u kojem Dubravko Grgurić i njegov brat žive u privatnom je vlasništvu, a iako su nekoliko puta tražili da postanu zaštićeni najmoprimci, to se nikada nije dogodilo. Birokratski pristup problemu nije rješenje. Znači, vi imate situaciju da ako čovjek, ne u njegovom slučaju, ali ako čovjek ima i kunu veća primanja, to je iznad limita. A ima i drugih uvjeta. Stvar je u tome naprosto da se grad ponaša birokratski, gdje on čisto gleda
imaš ili nemaš. A ovdje sada su malo naletili na situaciju koja nije crno-bijela, koja nije tako jednostavna, gdje čovjek koji ima nešto više, zapravo, kad gledaš u cjelini, nema ništa. A ubrzo nakon preskonferencije stigao je i demanti iz grada u kojem navode kako Grgurić nije zatražio sastanak kod gradonačelnika, već sastanak s predsjednikom gradskog vijeća, a pozvan je i na sastanak sa zamjenicom gradonačelnika. Iz grada su poručili kako su u situaciju upućeni te kako je dodatnu dokumentaciju Grgurić gradu dostavio jutros. Također iz grada su zaključno kazali kako su u kontaktu s građanima te kako rješavaju iste i slične probleme, no kako grad Karlovac u svojem vlasništvu nema praznih stanova koje bi mogao dodijeliti izvan liste za dodjelu stanova. Ovakve izvanredne potrebe rješavat će s državnim institucijama. Krešimir Macan, renominirani PR stručnjak, prokomentirao je sa nama trendove u marketingu i pojasnio nam kako izgleda dobar predizborni marketing. Više u prilogu, Petre Tuškan. Marketing je izuzetno brzo rastuće područje, te da bismo ostali konkurentni na tržištu, potrebno je držati korak s trendovima. To ne isključuje i marketing u političkim strankama, koje misle da samo svojim postojanjem i veličinom ne moraju ulagati u komunikacijske i prezentacijske vještine u predizbornim kampanjama. Oslanjaju se na reputaciju i konkretno biračko tijelo koje ih često iznevjeri. Pa recimo, kad već govorimo o tome gdje je dobar PR, gdje je loši, onda je kod stranaka sve loši. Jednostavno oni smatraju, ove velike stranke smatraju da dovoljno što one postoje i da će ljudi glasati za njih i nekako smatraju da nije dovoljno raditi na toj dnevnoj bazi. Najčešće se aktiviraju samo za izbore i onda zaborave da su stvari izbori dobijaju one 4 godine mandata. Dakle, potrebno one 4 godine komunicirati cijelo vrijeme sa konkretno u Karlovcu s građanima i onda nakon toga vam je lako dobiti izbore, ali morate cijelo vrijeme biti u komunikaciji, objašnjavati što radite, zašto radite, kako ćete to napraviti i stalno biti, ajmo reći, na njihovoj strani i stalno osluškivati u stvari koje su njihove potrebe. E, to je, nekad mi se čini da se to onako zaboravi. Ne možete sve riješiti, ali mislim da se nedovoljno priča sa građanima i mislim da nedovoljno se koriste svi ovi novi kanali komunikacije. Dakle, još se kad se bola kampanja, još se ide na nekakav ono klasične medije, dok je dominantno su sad društvene mreže, prije svega za mlade, a vidjeli smo i u koroni kad nisu mogli imati skupove i ostalo, da su se morali time koristiti. Pa onako se time najbolje koristi, recimo Most se dosta dobro koristi društvenim mrežama i to mu je donijelo tu poziciju koju je dobio na prošlim izborima, na nacionalnoj razini. U kampanjama postoji 20 do 25% ljudi koji se odluče za svoje mišljenje već u trajanju same kampanje i na njih se može lako utjecati. Druga presudna stvar je izlaznost. Dakle, za izbori za mjesne odbore, da je netko radio kampanju, da je izvlačio ljude, onda bi ostvario dobar rezultat. Recimo, baš to je specifično za mjesne odbore, onaj ko odradi nešto, taj dobije rezultat jer je mala izlaznost, pa i oni koji izađu su samo njegovi. A što se tiče velikih izbora, treba prije svega motivirati uopće ljude da im je bitno da izađu na izbore. Dakle, Europski parlament je nešto što je teško objasniti zašto je to bitno, ali evo, raste. To su od ovih nacionalnih izbora izbori s najmanjom izlaznošću, ali treba jednostavno potaknuti interes. Kod velikih stranaka postoji problematika s izlaznošću, jer koliko im je u interesu da izađu njihovi birači, toliko im nije u interesu da izađu birači oponenata. Vidjeli smo recimo prošli put na europskim izborima gdje se projeciralo da će HDZ imati, ne znam, mandat više, pa ispalo da ne, pa je bilo iza nekog iznenađenja, upravo zato što je, računali su sve gotovo, ne treba se previše truditi, pa na kraju njihovi nisu izašli. Dakle, kampanja na svaki način motivira birače da izađu, plus da postoji jedan, ja uvijek kažem, poseban dan kampanje, to je dan izbora. Na dan izbora morate posebno izvlačiti jer nije dovoljno ono sve što ste napravili svo to vrijeme da bi u konačnici čovjek izašao, može biti loše vrijeme, pa kaže što hoću, nije bitno, taj dan morate ono baš za ruku izvlačiti van. Dakle, kampanja, ona je, moja je bar, ukratko poruka, ona je kod radi kampanju dobije izbore. Ono što Macan ističe je to da kampanja zapravo nikad ne prestaje. Kad je stranka na poziciji, ima sve preduvjete da dobije i sljedeće izbore. Od prilika za konstantno istupanje u javnost, osluškivanje građana i predstavljanja rada istima, pa nadalje. Ako stranka to sve ne radi, olakšava izazivaču posao. Teško je nekome doći kao izazivač ako je netko dobro radio. Kampanja nikad ne prestaje, ona se samo intenzivira u predizborno vrijeme.
Za sve drugo, kad se povećava publika, morate imati medije. I tu se pokazuju, recimo, da su digitalni mediji, htjeli ne htjeli, najučinkovitiji, jer su ujednačeno još najjeftiniji, a dosežu najviše ljudi. Dakle, tipa, ako imate one male, kao Google Display oglase, to su oglasi kao onog benere, što kažemo, što vidimo na svakom portalu. Činjenica da većina ljudi preko mobitela prati portale, prate vijesti, pa prati lokalne vijesti. Ako im se tamo dovoljno dugo pojavljujete, jednostavno će vas vidjeti. Isto što vas vidjeli možda na nekom vanjskom plakatu. Dakle, u ovom trenutku i u Hrvatskoj i u svijetu je taj digital je prvo, televizije se tu još negdje tukali, ali gube taj primat, digital je povoljniji, pa onda jednostavno više oglasa ide tamo. Ali u Hrvatskoj još je lila televizija i društveni mediji. Dakle, to je kombinacija koja dobija izbore. Kad su mali izbori u pitanju, osobna komunikacija, odnosno door-to-door metoda, zajedno uz letke se pokazuje kao još uvijek najbolja. U trenutku kada se pokušava doprijeti do šire mase, osobni kontakt više nije učinkovit. U svibnju se u Karlovcu održavaju prvi dani obrtništva na kojima će svoje proizvode izložiti i djelatnosti predstaviti lokalni obrtnici, a srednje strukovne škole će promovirati svoja usmjerenja. Karlovački obrtnici u svibnju organiziraju dane obrtništva. Veliki sajam održati će se u zatvorenom i otvorenom prostoru ispred školske sportske dvorane Mladost na Rakovcu. Na manifestaciji će sudjelovati lokalni obrtnici, dobrovoljni članovi Hrvatske obrtničke komore i OPG-ovci. Dani obrtništva održati će se od 19. do 21. svibnja. Cilj nam je ovaj sajam, odnosno ove dane obrtništva, približiti školama, osnovnim i srednjim školama, gdje bi na ovom sajmu sve osnovne škole 7. i 8. razredi posjetili ovaj sajam i sve srednje škole, strukovne škole 1. i 2. razredi srednjih škola. Tako da bi negdje po nama približno oko 2000 djece minimalno trebalo proći kroz taj sajam, gdje bi iz prve ruke, odnosno uživo, mogli vidjeti kako to izgleda, što radi jedan obrtnik u bilo kojem zanimanju, u bilo kojoj djelatnosti, da u ovo vrijeme današnje koje je već, onako kako bi reklo, počelo biti i malo napasno zbog radne snage, da se što više te djece proba uključiti u to obrtništvo. Sajam ima dva glavna cilja: osigurati veliki posjet osnovnoškolaca iz svih krajeva Karlovačke županije kako bi ih se potaknulo na upis u deficitarna zanimanja, te jačanje malog i srednjeg obrtništva na području grada i županije. Kako je najavljeno na predstavljanju prvih dana obrtništva, očekuje se velik odaziv izlagača, čak njih 90. Znam da će nas doći posjetiti i druge države tipa Slovenije, već su dakle razgovor sa obrtnom zbornicom Črnomlja, to je Bele Krajine. Vjerojatno će doći tu ljudi iz Unsko-sanskog kantona, barem ako ništa na otvaranje da se predstave i pogledaju to. Grad Karlovac tijekom cijele godine podupire rad komore, a za ovu manifestaciju je izdvojeno 40.000 eura. O važnosti obrtništva danas u ovom trenutku govoriti mislim da ne treba nešto posebno puno, jer evo, vidimo i u gradu Karlovcu da zaista puno se traži obrtničkih zanimanja. Tu prije svega mislim na ovaj dio koji je vezan uz građevinu. I čini mi se da je ovo jedan od boljih načina kako popularizirati obrtništvo. Tu ne mislim samo na na ovu granu građenja, odnosno građevine, nego na sve obrtničke, na sva obrtnička zanimanja. I najveći uspjeh će biti, ja se nadam i uvjeren sam, da upravo taj posjet učenika osnovnih i srednjih škola će sigurno i njima otkriti ne samo tajne obrtništva, nego im otvoriti neke nove puteve i neke nove planove u životu. Karlovačka županija već dugi niz godina provodi projekt K-Radar, kojim želi popularizirati upravo spomenutu djelatnost. Tu je i gradnja regionalnog centra kompetentnosti, koji će zasigurno unaprijediti obrtničke vještine i iskoristiti potencijale srednjoškolaca i mladih. Srednje škole u Karlovačkoj županiji, kako tehnička škola, kako mješovito industrijsko obrtnička škola i ostale škole, neće dijeliti samo svoje letke i mogućnosti za upise, nego će i roditelji i djeca moći vidjeti konkretne praktične vježbe kako vodoinstalatera, CNC operatera, drugih obrtničkih zanimanja u graditeljstvu, montera suhe gradnje i u poslu
upoznati se sa mentorima, dobiti informacije o samom trogodišnjem programu tog zanimanja, ali isto tako učenici koji će provoditi te vježbe također će moći reći svojim budućim učenicama koji će upisivati na jesen ta zanimanja kako sami program izgleda. Program sajma bit će obilježen i organizacijom humanitarnog kotlića. Sve napravljene porcije bit će podijeljene u simboličnu naknadu koja će biti donirana u humanitarne svrhe. U osnovnoj školi Dubovac svečano je otvorena međunarodna izložba dječjih likovnih radova naziva Drvo, mudrost, znanje, križ i stablo. Radi se o projektu umjetnika Ankice i Ante Karačića iz Njemačke i Matice Hrvatske za rursko područje. Međunarodni likovno-literarni natječaj naziva Drvo, mudrost, znanje, križ i stablo raspisan je za djecu Hrvata u seljeništvu i djecu Hrvatske u dobi od 1. do 8. razreda osnovne škole, a održava se već više od 20 godina. Idejni začetnici su supružnici Karačić koji od 1991. godine žive u Njemačkoj. Pa to traje 23 godine. Počelo je prvo kao tamo u Njemačkoj lokalno u našoj misiji, pa u našoj Nordrhein-Westfalen, onda je preraslo u par zemalja, eto danas je došlo do 28 zemalja. Natječaj je prvotno bio zamišljen za djecu iz seljeništva, no djeca iz Hrvatske pokazala su izrazit interes za likovne i literarne teme. Znači, ove godine je oboren su svi rekordi, 1500 djece. Jer mi smo do sada imali preko 20.000 djece, a u zadnjih 5-6 godina uvijek preko 1.000. Ove godine 1500 djece i 150 škola i oko 200 nastavnika. Odaziv je ove godine bio zaista velik, te su organizatori uveli i novu kategoriju za predškolce jer je na natječaj pristiglo i više od 100 radova predškolske djece. Od likovnih tehnika sve su dozvoljene, a o vrijednosti radova odlučuje žiri koji čine dr. Reinhard Weid, direktor umjetničke škole i Rainer Dane, direktor gradske galerije Izerlona. Gospođa Ankica Karačić slobodna je umjetnica i inicijatorica ovog hvale vrijednog projekta. Željela bih reći da je to da sam jako ponosna na naše i u cijelom svijetu učiteljice koje su motiviraju djecu našu i dobijamo ovako divne radove. Stručni kadar koji radi s djecom svakako treba pohvaliti, jer u uvjetima hrvatskog školstva nije lako raditi, no gdje je ljubavi i predanosti, tu se vide i rezultati. Svi ti radovi prođu kroz moje ruke i točno kad dobijemo 1500 radova, ja odmah prepoznajem iz koje zemlje su i već i poznajem veliki broj nastavnica i znam koje su. I onda imamo jedan stručni žiri u Njemačkoj, to su umjetnici koji to perfektno odrade i nagrade djecu koja su najbolja. Međunarodni likovno-literarni natječaj naziva Drvo, mudro, znanje, križ i stablo održava se pod pokroviteljstvom Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske i Hrvatske matice iseljenika u suradnji s Maticom Hrvatskom za rursko područje i internetskim portalom Hrvatski glas Berlina. Ovogodišnjim laureatima čestitamo te željno iščekujemo vidjeti što će mali likovnjaci pripremiti do godine. Djelomice sunčano, uz lokalni razvoj oblaka mogući su poslijepodnevni pljuskovi ili malo kiše, uglavnom na sjevernom Jadranu, u gorju te unutrašnjosti Dalmacije. Vjetar slab na moru do umjereno jugo i jugozapadnjak, ujutro na kopnu malo svježije, ponegdje je moguća kratkotrajna magla. Najniža temperatura od 3 do 8 stupnjeva, na obali i otocima od 9 do 13, najviša dnevna temperatura od 15 do 20 stupnjeva. Voziti će se po mjestimice mokrim i skliskim kolnicima. Pojačan promet očekuje se na gradskim cestama i obilaznicama, a povremeno će se voziti usporeno na dionicama gdje traju radovi. Tijekom održavanja Croatia Rallya sutra će se privremeno prekidati promet u Zagrebu i Samoboru i općini Klinča Sela na dijelu lokalnih, županijskih i državnih cesta. Pojačan promet teretnih vozila očekuje se na graničnim prijelazima Bajakovom, Tovarnik, Županja i Stara Gradiška, a povremeno je mogući pojačan promet osobnih vozila na granicama sa Srbijom i BiH, poručuju iz HAK-a.
Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.